Ale tamo. Tu je. Tamo je. Tu je. Ej, tu je, da. Zona. Jedu. Zlatko Kokanović sa kistom ili Žan sa kapom. Tako da ja sve to vidim u ovim dijelima, ali vaša dijela će govoriti i dalje. Sljedećih 50 godina smo se zavjetovali, niko nije imao niš protiv. Mi ostajemo i dalje skupa. Obitelj Vočanec je ovdje priredila je veliki, prekrasan koktel za sve uzvanike. Svi ste, drage dame i gospodo, pozvani da ostanete ovdje, da se družimo, da uživamo u ovim dijelima, u ovom trajbanom bakru, jer ima zaista nesvakidašnjih komada koje imamo rijetko prilike gledati. Ja se još jednom zahvaljujem prije svega Vladimiru Vočancu koji nam je omogućio, dakle gospodin Vočanac nam je omogućio ovaj uvid u svoje dijelo, u svoj rad, u svojih 50 godina. Zahvaljujem se svima vama što ste vi došli ovdje, podržali nas i sada prije zvaničnog otvorenja
dozvoljeni, još jednom bih pozdravio gospodina Damira Dekanića, načelnik općine Andrijaševci, Rokovci, čini mi se da sam ispravno rekao. A tu je i dogradonačelnik grada Vinkovaca, gospodin Bosančić, koji će otvoriti. Pa evo, volio bih, kao suizdavač, da ste pojavili ovdje par riječi, gospodin Dekanić, i o Rokovčanima, i o Vladimiru, a i općenito, vi ste danas gosti nama u Vinkovcima. Pa još jedno hvala, izvolite, gospodin Dekanić. Dobro večer svima i od mene. Ja mislim da mi je dao riječ isključivo iz razloga što sam ja uvijek brz i konkretan i računajući da neću puno pričati. Međutim, ovaj put se prevari. Ja sam izuzetno počašćen što sam uopće dobio priliku sudjelovati u ovom otvaranju ove izložbe iz nekoliko razloga. Jedan od tih razloga je veliki opus koji je iza našeg voćka, kako bi to klinici rekli, kojima je do negdje prije predavao, ostao velik opus. Kod nas gotovo u svakoj instituciji se nalazi pokoj njegov rad, tako da ih susrećemo svaki dan. I ovo nam nije nešto novo kao za mnoge, pa i one koji vole umjetnost, koji se ne sreću sa ovako nečim. Jedan od razloga zašto sam sretan i počašćen je taj što ja mislim da ja pripadam skupini najnetalentiranijih vladinih učenika koji su bili u samom startu njegove karijere, tako da drago mi što nije izgubio volju za ovim poslom i za svojim radovima. I ispričat ću jednu anegdotu, odnosno crticu. Dakle, što bi rekli, idemo malo meni. Uvijek sam, imao sam dobre ocjene, uvijek likovni mi je bio zadnji, ono i nikako tu nisam snalazio. I onda on onako zaključuje ocjene i sagne glavu, ne može me ni gledat. I kaže, Dekanić 4, jer su sve ostale ocjene bile dobre. I onda sebi u brad doda, za mamu, jer zna da mama završila sve likovni. Pa evo, Vlado, hvala ti što sam dobio priliku i čestitam i želim još 150 godina, a ova pjesma Vrnula se bum nazaj, nećeš ići nikuda, ne dam. Ne dam, bravo! Zahvaljujemo se i mi gospodinu Dekaniću, općini Rokovci i Andrijaševci. Evo sad bi molili da zvanično otvorimo ovu izložbu, molimo našeg dogradonačelnika ili zamjenika gradonačelnika. Sad je to, evo, gospodin Bosančić, da krenemo sa ovim lijepim dijelom. Evo, prvo dobro večer svima vama danas koji ste ovdje, Andrijaševčani, Rokovčani, Vinkovčani. Prvo da se zahvalim evo našem umjetniku danas zbog kojeg smo se svi ovdje skupili, što je evo obogatio naš kraj. Došao u naš kraj i obogatio ga sa ovakvim dijelima s kojima se možemo svi ponositi, a i evo s ponosom gledati u svojim institucijama. Ali isto da mu se zahvalim evo što je i trpio tolike godine ovakve kao što je Dekanić i što je tolike generacije izvukao na put. Ali s obzirom na sva ova djela, kada vidimo da je tu vjera, kada vidimo da je tu pjesma i sve ostalo, ja vidim da je on postao Slavonac, jer u stvari sve je to Slavonija. Stoga evo, otvaram ovu izložbu i još jedan put evo, sve zahvale za njegov trud i ova prekrasna djela. Ja bih još nešto dodao. Ja bih zahvalio svima ovdje, a pogotovo vama koji ste došli, da me obradujete ovako veliko me broj. Hvala. Don't forget about the kiss, the love, the emotion.
Thank you.